što je režim više strukih dnevnih injekcija. Dijabetičari ovisni o inzulinu imaju na raspolaganju niz tretmana s inzulinom. Neki mogu uzimati jednu ili dvije injekcije inzulina dugog djelovanja svaki dan, neki koriste inzulinsku pumpu, a neki dijabetičari koriste režim više strukih dnevnih injekcija ili više struke dnevne injekcije. Režim više strukih dnevnih injekcija temelji se na tome kako tijelo koristi inzulin. Gušterača ima tendenciju da proizvodi stalan protok inzulina tijekom dana, kako bi održao funkciju. Međutim, kada osoba pojede nešto, gušterača dobiva poruku da proizvodi više inzulina za rješavanje ugljikohidrata koje osoba jede. Zbog toga se često propisuje dijeta s niskim udjelom ugljikohidrata kako bi se pomoglo u upravljanju dijabetesom. Kod dijabetesa ovisnog o inzulinu, gušterača proizvodi mali ili nikakav inzulin. Ako je dijabetičar tip 2, njegova ili njezina inzulinska rezistencija može biti dovoljno ozbiljna da je potreban dodatni inzulin da bi se prevladao otpor. Režim za više struke dnevne injekcije općenito koristi dvije vrste inzulina, dugotreno i brzo djelovanje. Dugodjelujući inzulin naziva se bazalni inzulin. Dugodjelujući inzulin općenito osigurava tjelesne potrebe za inzulinom tijekom od 12 do 24 sata. Kratko djelujući ili bolusni inzulin pokriva potrebe tijela za inzulinom za obrokom. Bazalna i bolusna razina inzulina određena je čestim testiranjem glukoze u krvi. Bazalne stope na režimu više strukih dnevnih injekcija često se određuju mjerenjem glukoze u krvi tijekom noći i čitanjem ujutro na postu. Nakon što se izračunaju bazalna očitanja, diabetičar obično počinje raditi na brojevima bolsa. Režim za više struke dnevne injekcije omogućuje dijabetičaru tipa 1 da slobodnije jede od dijabetičara tipa 2, iako režim više strukih dnevnih injekcija također može omogućiti više slobode tipa 2 od onih koji nisu na inzulinu. To je zbog toga što dijabetičar pokriva ugljikohidrate u svojim obrocima s dodatnim, brzo djelujućim inzulinom koji brzo ulazi u krvotok i kada se pravilno primjenjuje, Sprječava diabetičara da nakon obroka dobije šilja glukoze u krvi. Za bolus ispravno, diabetičar će morati odrediti približan broj ugljikohidrata u obroku, i znati njegov ili njezin omjer inzulina i ugljikohidrata. Na primjer, standardna brojka je 1 i 15. To jest, diabetičar uzima jednu jedinicu bolusnog inzulina na svakih 15 grama konzumiranih ugljikohidrata. Ova brojka se često određuje na osnovi pokušaja i pogreške, a za dijabetičare tipa 2 s jakom inzulinskom rezistencijom, brojevi će biti znatno veći. Dok režim više strukih dnevnih injekcija može biti učinkovit u liječenju dijabetičara, on ima očigledan nedostatak više strukih injekcija. Mnogi diabetičari imaju problema s pronalaženjem svježih mjesta ubrizgovanja koji također osiguravaju dobru apsorpciju inzulina. Također može biti skupo, kada se utvrđuju troškovi inzulina, špriceva igala, ili inzulinskih olovaka. Režim više strukih dnevnih injekcija također može uzrokovati slučajeve hipoglikemije ili hipoglikemije, vrlo niske razine glukoze u krvi kada se daje previše inzulina. Većini dijabetičara se savjetuje da drže tablete glukoze ili neki drugi oblik šećera koji se brzo apsorbira u blizini, u slučaju hipoglikemije. Hipo se najčešće manifestira potresanjem, znojenjem, zamagljenim vidom, vrtoglavicom. Hipo se lako liječi sa šećerom, ali dijabetičar također treba stalno držati mjerač glukoze u krvi, kako bi testirao krv u slučaju sumnje na hipo. Dok je režim više strukih dnevnih injekcija podesan za mnoge dijabetičare, drugi odlučuju ići s inzulinskom pumpom koja osigurava stalan protok inzulina brzog djelovanja. Odluka o prelasku s jedne metode na drugu ne bi se smjela uzeti olako, a dijabetičar bi uvijek trebao obaviti mnogo istraživanja u oba režima. Liječnik dijabetičara također bi trebao biti konzultiran i trebao bi raditi s pacijentom, bez obzira na režim koji odabere.